Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli ovog vikenda u emisiju Subotom popodne. S nama danas u studiju Libertas televizije je infektolog, pedijatar infektolog, doktorica opće bolnice Dubrovnik na području infektologije, doktorica Ljiljana Betica. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, goruće pitanje, odnosno goruća tema trenutno u našem gradu, našoj županiji. Ospice, epidemija, ima li je? Da, ja sam dugo već radim u ovoj struci i moram priznati da sam malo zatekla skoro pa na kraju svoje karijere da ponovo obnavljamo neka područja koja smo već na neki način medicinski i stručno razriješili. Dakle, pitanje bolesti koje se mogu gotovo 100% eliminirati cijepljenjem. Dakle, jedna od njih su i ospice. Dakle, ospice su bolest koja se može prevenirati cijepljenjem i računa se nakon dvije doze koje se cijepiva dadu, jedno sa prve godine života, a drugo pred polaska u školu, da se dobije imunitet koji će štititi ne samo one koji su se cijepili, nego će kolektivnim imunitetom štititi i one koji se nažalost neće moći cijepiti jer imaju apsolutne kontraindikacije. Nažalost, takve djece je sve više i više. Zbog toga nam je bilo važno da se taj kolektivni imunitet od 95% osigura. Nažalost, mi ne samo da nismo osigurali kolektivni imunitet, mi sad nismo osigurali individualni imunitet. Dakle, nismo osigurali da dijete koje se moglo cijepiti da bude zaštićeno. Nego sad se dogodila jedna, što bi se reklo, panika, eli, zato što mnogi nisu cijepljeni. Mene je točno i strah reći te postotke koji se već prate od 2014. koji pokazuju na našem području da svake godine sve manje je cijepljeno djece. Pa je taj postotak toliko bio zabrinjavajući prošle godine, ispod 50%, da su i dr. Lakić, koji vodi Hrvatski zavod za javno zdravstvo, i pozvao ljude iz ministarstva, pozvao je ljude iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i bio je upriličen jedan veliki sastanak negdje iza Svetog Vlaha, dakle u drugome mjesecu. Bili su pozvani svi cijepitelji i mi koji se bavimo ovom problematikom da malo pokušamo vidjeti na koji način ćemo se pripremiti jer je epidemija bila očekivana. Evo, pitanje koje se poteže već danima. Doktor iz naše opće bolnice, čini mi se da je bila riječ o kardiologu, bio je cijepljen, međutim, ipak se zarazio. O čemu se zapravo tu radi? Dakle, ovako, mi znamo da niti jedan lijek, tako niti jedno cjepivo, nije 100% učinkovito. U medicini kad kažemo da je nešto 99%, to mi smatramo da je 100%. Dakle, nakon jedne doze cijepiva smatra se do 95% ljudi ima proizvodnju protutijela koja će ga štititi od bolesti. A kada primi i drugu dozu, 99%. Nažalost, on je vjerojatno u toj skupini onih rijetkih koji nije stvorio protutijela. Ne znači da je on u nekom imunološkom minusu, nego, znate, uvijek je poznata ta Gaussova krivulja na 95%. Imate 5%, ovdje u ovom slučaju se čak za cijepivo protiv ospica računa da je to 1%, dakle onih koji nisu stvorili zaštitna protutijela. Ali ipak on će stvoriti imunitet onakve vrste koje će ga osigurati da ne dobije teži oblik bolesti. Jer mi znamo da ova bolest, ona je teža kod onih koji su do 5 godina života ili koji su preko 20. A da ne govorimo možda i populaciji nekoj koja je i starija, usto ako ima neke komorbiditete, da će naravno neće jednako preboliti onaj koji je potpuno zdrav i koji ima uredan imunološki sustav i onaj koji je, recimo, opterećen nekim kroničnim bolestima. Dakle, postoji mogućnost da je neko dobio ospice iako je cijepljen. E sad ima još, nije to jedina mogućnost. Znate, mislim, mi znamo da taj sustav svakog lijeka, on mora biti nadziran od onog momenta kada izađe iz tvornice preko veledrogerije, puteva do svih određenih ambulanti, skladištenja i tako dalje. Niz je tu još momenata koji su važni, koje treba prečekirati, koje su svjesni svi koji su u procesu cijepljenja,
koji nabavljaju lijekove, koji dostavljaju i koji zapravo direktno cijepe. I oni su svjesni činjenice da taj lijek mora biti pod posebnom prismotrom. Znači, što se tiče neke novije regulative, smatra se da po bolnicama ne bi smjeli biti, znate, oni frižideri koji se inače koriste u kućanstvu, nego vi morate imati frižider koji ima mogućnost digitalnog praćenja temperature, koji se može izlistat i da vam kaže da je sve što treba biti pohranjeno na plus 4 stupnja stvarno bilo u cijelom tom periodu. Mi to otvaramo sad jedno novo područje, to regulative lijekova, i mi ulazimo, što želim reći, zapravo da svaki lijek je tako pomno praćen i pažen, tako da što god idemo dalje, to će biti toliko zapravo sigurnosti u primjeni nekih lijekova, a pogotovo cjepiva, da se neće moći dogoditi niti jedna omaška koja se možda nekad mogla dogoditi i prije 10, 20, 30 godina. Danas se to ne može. Čak vam kažu, recimo danas da trebamo, recimo da Fleming treba registrirati penicilin, ili da treba, ne znam, prvi lijek, svak zna da je aspirin, ili dakle acetil salicilna kiselina, da je pitanje bili mogao biti registriran, jer toliko traže uvjete precizne, znači učinkovitosti i neštetnosti, da su to procesi koji zato koštaju milijarde dolara. Sigurno. A evo, da li je bolnica bila spremna za ovu cijelu situaciju koja se dogodila? Pa dobro, nikad niste vi potpuno spremni, ako treba sad reći, možemo u postocima nekakvim, mislim, relativno mi smo to očekivali, je li to su još uvijek neke brojke s kojima zapravo mi se možemo nositi. Je li, pitanje je sad, epidemija koliko će dugo trajati, je li? Ona ipak dnevno tu nema više možda od 2, 3 do 5 slučajeva i tako, koji su ili sumnjivi ili imaju ospice. Tako da to nije neka, neki broj koji je problematičan direktno nama, koji pregledavamo je li neko sumnjiv ili ima ospice. Naravno da je to daleko sad teže epidemiolozima. Dakle, oni trebaju sad za svakog kojeg smo mi prijavili krug njihovih kontakata zapravo na neki način evidentirati. Jeli? A računa se, ospice su zapravo jako zarazna bolest, jer za razliku od neke druge, evo recimo najviše se plašimo, ne znam, poliomijelitisa koji je bio prije, pa gripe. Znate, ona vam ima na jednog oboljelog do 4 kontakta koji je bio s njima da može dobiti bolest. A ova ima recimo do 18. Jeli? Znači višestruko je ona zapravo zarazna i mi znamo situaciju da ih je puno necijepljenih, dakle puno je neimunih. A sad već ovi koji su mogli prirodno preboliti, već su to ljudi u godinama. Jeli? Tako da mi sad imamo jednu situaciju u Dubrovniku gdje nemamo dovoljan broj ljudi, onih koji su obolili, pa nam je teško reći koliko bi sad ova epidemija mogla trajati. Zato je na epidemiolozima sve ove protuepidemijske mjere jako važno poduzeti, da oni nekako zatvaraju krugove, ovo smo rekli, 1 do 18 novih, jeli, da zatvore te krugove. I jako je važno, svi koji su bolesni, oni već svi znaju ove neke, a možemo to i, ako želite, i ponoviti, ali znači ta zaraznost traje. Dan prije nego što oboli. U pravilu 3 dana je febra i onda dobije osip. Što znači 4 dana prije osipa je zarazan i 4 dana od pojave osipa. Znači to je period zaraznosti i nakon 4. dana, dakle 5. dan, on može ići u kolektiv i ne širi bolest. Inkubacija bolesti je široko stavljena, dakle to je ono najmanji mogući broj koji se može javiti, najduža je do 21 dan. Ja moram priznati da uvijek smo mi računali, ospice su imali neku dosta striktnu inkubaciju. Mi smo ih računali skoro pa 11 dana je bilo da se javi novi. Zato što je ona jako zarazna, pa takve bolesti imaju češće striktnu inkubaciju. I većina ih se i javi u tom nekom periodu. Ali imate nekih koji su bili cijepljeni pa jednom dozom ili su slabije imunosti nekakve kasnije dobili tako, pa se može prolongirati taj inkubacijski period, dakle, duže, do 3 tjedna. Mene to kad sam, moram priznati, evo, zateklo me da je baš za ospice stavljeno 21 dan, zato što inače, kako dosta o tom cijepljenju
pričam i predajem. Uvijek sam spominjala, znate, Dubrovačka karantena vam je bila, u nas je bila trentena. 30 dana. To se računalo, bome, ona je bila u srednjem vijeku radi kuge. Ali onda su kasnije, kad su počele karantene druge se raditi po Mediteranu i po drugim zemljama, onda su stavili karantenu, 40 dana, ili kvaranta. A onda kad recimo 69. kad smo došli na mjesec, onda kad su astronauti došli sa mjeseca i vratili se na Zemlju, oni su također morali biti u karanteni jer se trebalo utvrditi je li ima života na mjesecu. Je li? I onda su rekli kao koliko ćemo staviti i stavili su 21 dan. Jer se računalo, to je zapravo i najduža inkubacija na neki način zaraznih bolesti. 21 dan, tako vam je i za ebolu 21 dan i tako je recimo ta cifra od 21 stoji. Tako je. Evo ja ću se sad bazirati baš na ono pitanje mnogih naših roditelja. Kokteli 601, da li je to postojalo prije ili ne i zašto se upravo autizam uspoređuje kao nus pojava za cijepljenje? O čemu se tu zapravo radi? Zašto prevladava toliki strah kod roditelja? Da. Dakle, nema nikakve razlike hoćete li pojedinačno cijepiti, znači sa monovakcinama ili ćete staviti 601. Što se tiče nuspojava, a što se tiče nekakve ugodnosti da se dijete ne izlaže 6 puta cjepivima, mislim naravno da je to daleko ugodnije da to primi sve zajedno kao jedan koktel. Mi moramo znati da mi živimo u interakciji sa živim svijetom. Dakle, i ne samo sa živim, nego živimo sa različitim kemikalijama oko nas. Dakle, kada dijete se rodi, dakle, njegov probavni trakt se kolonizira sa brojnim bakterijama, virusima, prehranom uzima razne sastojke. Sve se to zovu antigeni. Dakle, antigeni koji djeluju na naš imunni sustav. I mi to, znači, to je na milijone. Dakle, mi sad govorimo, imamo s jedne strane bombardirani imunološki sustav sa milionima antigena, a ovdje sad kažemo tih 6 antigena, je li oni mogu zajedno? Pa naravno da mogu, jer sve to zajedno može ići, jer je naš sustav pluripotentan. Dakle, mi stvaramo znači zaštitu u memorijskim stanicama nakon cijepljenja i sa jednom malom dozom koja je provjerena da je dovoljna i kad dođemo ponovo u kontakt sa takvim antigenom, znači virusom, mi ćemo stvoriti dovoljnu količinu protutijela specifičnih koji će nas štititi. Dakle, kada govorimo o tom biosvijetu, mikrosvijetu, to je jako važno znati da mi nekad ja kad predajem, kažem jedno filozofsko pitanje, jesmo li mi ili mi oni, jer mi imamo 10 puta više mikroorganizama na našim sluznicama i na koži nego što imamo vlastitih stanica. Dakle, mi živimo u jednoj interakciji sa mikrosvijetom. I to je jako važno znati i stalno su procesi prisutni, pogotovo kod malog djeteta nakon rođenja, ovisi je li pije majčino mlijeko, je li već na adaptiranom, je li na umjetnoj prehrani ili dohrani i stalno je pod utjecajem antigena iz okoliša. Evo, ne znam jesam li vam uspjela objasniti, mislim, koji je to jedan minorni dio zapravo s čime se sve susreće jedan mladi organizam, pogotovo do 5 godina dok ne stvori potpunu tu imunološku otpornost koja je potrebna za razvoj. Tako, evo što se tiče samog autizma, kad se u principu može primijetiti prva pojava da se nešto događa u organizmu? Pa uglavnom to ide sa recimo govorom djeteta. Ja se direktno ne bavim autizmom, ali naravno uz ove bolesti da sam uključena i posve dobro znam i studije koje su rađene i ispitivanja koja postoje. Mislim, što to sad znači? Vi gledate koliko je djece cijepljeno, imate jednu krivulju koja je trebala biti uspravna, da se trebalo što više djece cijepiti i onda imate jednu krivulju koja vam pokazuje isto tako da je autizma sve više. I što smo s time dokazali? To nismo dokazali ništa. Mislim, nikakvu uzročno-posljedičnu vezu. Dakle, istina je da autizma ima više, ali on uzročno-posljedično nije vezan uz cjepivo. Neki su želi odgađati cijepljenje dok dijete ne progovori. Ali istina da to nije dobro. Zašto? To nije dobro zato što je bolje dati odmah s godinu dana, jer je manji postotak nuspojava, to su te febrilne konvulzije koje se znaju razviti, jer neka djeca su sklona tome. Konvulzije prirodno su prisutnije recimo već kad odmiče
druga, ono, recimo nakon prve godine pa bliže drugoj, su češće izražene prirodno. I onda će i moguće ova osjetljivija djeca moći i dobiti češće te konvulzije nego da se cijepljeno sa godinu dana, kako je i rečeno. Dakle, to odgađanje zapravo i nije dobro. Nema potrebe, jednako ima stvarno neke medicinske. Jer neki čekaju dok dijete progovori, pa prohoda, dok komunicira, jel se smije, jel surađuje sa okolinom, znači to uopće ne treba gledati. Mislim, istina je da uvijek, što bi se reklo, uvijek kažem ono gdje je došlo do te greške. Uvijek će zapravo doći greške u zdravstvenom sustavu. Jel? Tu je isto bio jedan liječnik, recimo, koji je dobronamjerno zapravo izdao jedan članak u Lancetu, negdje krajem 90-ih. To je naš jedan od glavnih časopisa, kojeg je na cijelom svijetu među ono dva, tri najvažnija časopisa, u kojem je on doveo u vezu, znači, cijepljenje i autizam. I onda se vrlo brzo utvrdilo da studije koje je on radio zapravo su metodološki bile skroz krivo postavljene i utvrdilo se da zapravo uzročno-posljednična veza nije bila. Ali znate, uvijek vam je to sindrom prvog grijeha. I to je uletilo u literaturu i onda se počelo to proučavati i ispitivati. Vi sad imate te krivulje, autizam raste i nešto želite, kako ne znamo uzrok, ne znamo, onda želite nešto što je često tome pridružiti. Jel? Dakle, niti jedne studije nema koja je uzročno-posljedično vezala jedno uz drugo. A moramo znati da mi nekih sad rijetkih bolesti imamo više nego prije. Dijelom je li zato što ih više istražujemo, pa se više o tome razmišlja, pa ih prepoznajemo. Jer to nije autizam onaj u smislu kojeg smo mi znali pred 20 godina, kompletno djece koja su asocijalna i koja imaju izražene u potpunosti te smetnje. To je jedan autistični poremećaj, znači, koji je ovako jedna lepeza i od blagih do izuzetno teških. Jeli? Pa znači u tu skupinu sad ulazi i veći broj djece. Jeli? Tako da je, kažem, uvijek te zemlje postoje, pogotovo za bolesti za koje ne znamo uzrok. Nije to samo autizam. Multipla skleroza vam je tu, jeli? Također jedan problem. I stalno, bez obzira što mi nismo dokazali da je jedno uzročno posljedično vezano s drugom, trajno studije se rade. Prva studija koja bi nešto povezala, vjerujte da bi sigurno na cjepivima se to odrazilo. Da ne bi pustili da se zdravo dijete, dakle, koje nema bolest, koje se cijepi protiv neke bolesti, da bi pustili dijete da se izloži riziku koji bi bio veći od nekog prirodnog rizika u okružju gdje živi. A evo, trenutno je zabrana djeci koja nisu cijepljena da idu u vrtić. Kako to komentirate? Da. Gledajte, mi imamo državu, znači, u kojoj imamo sreću da su nam cijepiva besplatna, je li? Ali s druge strane je država u kojoj je cijepljenje obaveza. Dakle, mi smo bili dužni i obavezni smo cijepiti našu djecu. Tako sam ja napravila i sa svojim sinom. Dakle, sa godinu dana cijepljenje, ako govorimo o ospicama, i sa polaskom u školu. I u pravilu, bez da se to odradilo, u kolektiv nismo smjeli ići. Dakle, u modernom svijetu i u Europi, računa se da bi bilo dobro da se što više razgovara, komunicira. Da kad se kaže to je, recimo, preporučeno, da mi to shvatimo zapravo da je obavezno. I zato u Europi nemate u mnogim zemljama obavezu, ali ako vam je liječnik to preporučio, vi to smatrate zapravo to je to. Dakle, i u zemljama u kojima i nije obavezno cijepljenje, vode svoju djecu i cijepe. Dakle, imaju visoku procijepljenost. Tu je pitanje sad, ja sam na nekim portalima isto pisala sam kakva je situacija u Europi, jer znamo da pokret antivakcinalni je prisutan po cijelom svijetu i da imamo sada određene postotke obitelji i roditelja koji ne žele cijepiti. Jeli? I da se taj cijepni obuhvat nije više 95% i više kakav treba za ospice. I istina je da u 20-ak zemalja Europske unije on nije 95%.
ali to nije situacija koju mi imamo sada u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Dakle, tamo ćete imati da nemate kolektivni imunitet, ali su individualno zaštićeni svi oni koji su cijepljeni. Dakle, tu je problem, neki, mi to zovemo džepovi, znači često su to marginalizirane skupine koje ili nemaju osiguranje, ili su neki tranziti, ili su izbjeglice, ili ne znam što, to su zapravo te skupine, često romska populacija, recimo, koja se ne želi cijepiti izričito i tako. Znači, to su skupine znači, koje nisu cijepljene. A u zemljama razvijenu u Europi, svakom kome je ponuđeno, on će prihvatiti zapravo tu ponudu i znati što je preporučeno da je to dobro za njegovo dijete. Evo, u nas se dogodilo da zbog male procijepljenosti, već daleko smo mi izgubili taj dio kolektivnog imuniteta, jer preko 95% je već u Dubrovačko-neretvanskoj županiji taj postotak već godinama ga nemamo. Jel? A sad smo izgubili i individualno. Dakle, ako ispod 50% cijepljenih, evo sad je to plodno tlo bio za jednu epidemiju. Ali, mislim, mi smo zapravo strašno zadovoljni odazivom, dakle, građanstva, roditelja. I zapravo mi sad vidimo da roditelji žele cijepiti svoju djecu. Dakle, oni zapravo nisu u toj skupini onih koji ne žele. Dakle, vi imate, uvijek je ta Gaussova krivulja, 5% tih ljudi koji a priori ne žele nešto. Dakle, od svjetonazora do, ne znam, stila života i tako, vi ih ne možete uvjeriti. Jer oni žive drugim životom. Ovdje nije problem u Dubrovniku s tim ljudima. S njima je trebalo razgovarati, ali često opet ne možete dobiti neko zajednički dogovor. Ali ovdje je problem što velika većina roditelja koji su zapravo znaju koja je korist od cijepljenja. Oni jednostavno nešto su odgađali to cijepljenje jer ih je bilo strah. Njima je trebao neko možda da ih malo više u razgovoru uvjeri o prednostima cijepljenja. Tako da vidimo sad da se veliki broj roditelja s djecom odazvao na cijepljenje i to će strašno pomoći u zaustavljanju epidemije, naravno. A evo, nekad su govorili da se ljeti treba izbjegavati i cijepiti. Sada, naprotiv, se poziva da se djeca cijepe. Kako to komentirate? Evo, meni to osobno isto nije baš. Pa bilo vanje ne samo da se ne cijepi, bilo i da se ne smiju, recimo, vaditi tonzile. Isto je tako bilo, tako, evo, to ja pamtim iz smog perioda kad sam trebala izvaditi krajnike, pa je bilo odgođeno, recimo, za jesen. Mi moramo znati da enterovirusi, to su vam recimo ljetni virusi, oni su jako česti ljeti. Inače, mnoge bolesti ljeti vole kad je vrućina, svi volimo ljeto, pa tako vole i mikroorganizmi. Njih je uvijek najviše u Africi, u nekim toplim prostorima. Znači, tako da i ti enterovirusi, oni su jako česti ljeti. I onda kako se oni prenose među djecom na kupanju, recimo, pa gdje zajedno borave i tako jedni drugima izmjenjuju jer se prenose fekalno-oralnim putem, a tada je bio jedan od enterovirusa je i virus poliomijelitisa. Onda je postojala ta zemlja jer u Europi je ipak bilo još endemskog nekog poliomijelitisa, znači dječje paralize, ili virusa dječje paralize, pa se računalo da je bolje mi taj period nekako otklonimo, pa da bude u onom periodu kad smo mirni da dijete nije zaraženo ili nekom inkubacijskom periodu tim enterovirusom. Kako danas, upravo evo, ovo je dobro da ste i napomenuli, da kažem kako je Europa sretna da je ona zapravo eliminirala poliomijelitis. Mi jedino nas je strah sad kad je bilo izbjeglice iz Iraka i tako dalje, da eventualno tamo gdje je podbacilo neko cijepljenje ili iz zemalja koje su indijskog, pakistanskog dijela i tako, gdje još ima njihovog endemičnog poliomijelitisa koji bi mogli unijeti. Ali znači mi nemamo poliomijelitisa. Europa je rekla iskorijenili smo dječju paralizu. Bilo bi divno da smo mogli reći iskorijenili smo ospice, jer je to bio cilj. Zapravo cilj je masovnog cijepljenja da mi eradiciramo neke bolesti koje možemo eradicirati. Jedan od njih je recimo ospice. Amerika je to rekla, 2000. je rekla, ospica autohtonih nema u Americi. Jer su oni stroge mjere poduzimaju, svako ulazi u zemlju, ako tamo ima ostat, mora donijeti potvrdu i dokaz da je ili cijepljen ili serološki status da je imun, odnosno da je prebolio. I oni su uspjeli
eradicirati njihove ospice. Evropa je bila u akcijskim planovima stavila do 2020. Sad mijenja, vjerojatno će to biti do 2024. Ali o tom problemu vam je Evropski parlament govorio. Dakle, tu se o tome jako vodi računa i mi smo zemlja Evropske unije i sve oči su uprte zašto se to sad tako dogodilo. Oni bi znali ako je su džepovi, dakle ti, onih koji su marginaliziranih skupina. Ali ovdje se dogodilo kod stanovništva koje je zapravo trebalo biti prosvjećeno da se cijepi. Eto, tu je. Dubrovnik je možda malo sad u toj jednoj situaciji da mi ipak mi proanaliziramo zašto se to dogodilo. Jer ne možemo mi sve svaliti na antivakcinalni pokret. Mislim, to je jedan dio i on je to jedna opet isto ekstremna skupina koju ne možete uvjeriti. Mislim, i tako. Sigurno. Ali mislim, dobro je i njih čut, vjerujte. Ja i volim uvijek i razgovarati jer neke stvari ja i nisam znala, pa u razgovoru s njima sam išla proučiti. Istina, ako neko nije u struci, će možda površno, krivo iz konteksta neke stvari preuzeti i zaključiti. Je li? Tako. Mislim, tako da evo, meni je bio koristan i susret sa roditeljima takvim koje nisam uspjela uvjeriti da cijepe svoju djecu, ali mi je bio koristan da čujem zbog čega tako razmišlja, što je u nekakvoj zemlji, jer će mi to pomoći za onima drugima koji nisu zapravo protiv cijepljenja. Zasigurno. Da ih zapravo uvjeri ni baš u onome koji možda nisam bila svjesna da je neki problem stvarno postoji. Eto. Evo, a mjere opreza nakon cijepljenja, koliko se ne smiju djeca slati u vrtić što se tiče mora, sunca? Da, ovako, gledajte, naravno to je živo cijepivo, je li? I on nakon 2 tjedna stvori imunost. Ova vrsta cijepiva, dakle, kojeg mi sad koristimo i koji se koristi zadnjih 20 godina i više, ne može raditi tu sekundarnu infekciju. To znači da onaj koji je cijepljen živim virusom ne može prenijeti taj virus na okolinu. Što znači da mi u pravilu, nakon što se cijepi, on odmah može ići u kolektiv. Jedino, neće biti zaštićen dok ne prođe 2 tjedna. Vi savjetujete onda 2 tjedna da izbjega ovaj Ne, ne, mislim, nama je stavljeno jer gledajte, neće se moći. Znate, imaju neke stvari koje se mogu, koje se ne mogu. On nije direktno zaštićen, ali on što se cijepio nije zarazan sad zato što se cijepio. Jer se uvijek majke koje su trudne, najčešće recimo, imaju djecu koja su se trebala cijepiti. Njih je bilo strah dok su one trudne da dijete sa 1,5 dana drugo koje imaju se cijepi. Da ne bi ona za vrijeme trudnoće dobila cijepni soj, ako ona nije cijepljena bila prije. Ali ne može, nije dokazano da je iko koji je dobio cijepivo prenio od tog cijepnog soja bolest nekom drugom. Tako, eto, znači trudnice svoju malu djecu mogu slobodno cijepiti? S godine dana mogu normalno i ne trebaju se uopće plašiti jer nema niti jednog dokazanog slučaja. Bilo je prije kada je bio cjepivo koje je imao sojeve virusa i to je bio pogotovo jedan soj kako je ovo nama kombinirano cjepivo, MOPARU, znači morbili rubeola parotitis. Mi smo imali u tom cjepivu jedan, pogotovo za zaušnjake, bio je jedan soj koji zovemo to neurotropan, u rabe, jedan soj koji je češće radio zbog neurotropnosti nuspojave. Pa smo mi imali jedno vrijeme, recimo, djecu koja su dobivala te ljetne, ne ljetne, nego mislim, ovisi kad su cijepljeni, postvakcinalne meningitise, ali to su bili vrlo blagi koji su nisu ostavljali posljedice. Ali naravno, zbog toga što je to bilo i kampanja je išla s naše strane da se da cjepivo koje nema neurotropni virus. I u ovom cjepivu, već kažem više od 20 godina, to je Jerry Lynn, recimo za parotitis, koji ne pravi nikakvu neurološku nuspojavu, a što se tiče ospica i rubeole, oni su već odavna provjereni koji nisu radili tu neku sekundarnu, mi to zovemo horizontalnu transmisiju, dakle vertikalnu ako je s majke na dijete, a horizontalna znači na nekog drugog koji je u kontaktu.
Evo, ako neko želi provjeriti da li je zapravo cijepljen ili nije, ili primio oba dvije doze, kako, na koji način može to provjeriti? To će sad malo biti teško kroz ovaj zdravstveni sustav, jer on nije predvidio ovoliki broj ljudi koji želi sad provjeriti. Jeli? Tako da će sad biti liste čekanja. Ali u pravilu se naravno to može provjeriti. Može se provjeriti da se uzme krv, takozvani serum iz krvi, koji inače se može izvaditi ne ujutro, ne treba biti natašte. Dakle, ta krv može biti u frižideru na +4 i poslat prema Zagrebu. Mi ne radimo serološku pretragu, nego radi Zagreb. Nama radi Hrvatski zavod za javno zdravstvo i radi infektološka klinika. Ali sad su oni prebukirani i piše na uputnici što je hitno, a što nije hitno. Naravno da neko ko želi provjeriti svoj status, u pravilu nije hitan, ali bit će hitan ako mi vidimo je li neka okolnost specifična, da dobije provjeru nalaza. Također moram reći da ta tehnika i nije dovoljno osjetljiva. Naime, ona će neke proglasiti da nisu imuni, možda i koji jesu imuni. Recimo, ako, jer neće svima uspjeti potvrditi protutijela. Ali to je i rađeno radi sigurnosti da svi oni koji imaju protutijela znamo da su 100% zaštićeni, a računamo i oni koji su primili dvije doze cjepiva da su zapravo imuni. Ako se i dogodi taj 1%, to će biti vrlo blagi oblik koji zapravo će biti ambulatorni i nekad možda i gotovo asimptomatski. Evo, s obzirom da je naše vrijeme za danas isteklo, jedan ukratko savjet za sve naše građane, za roditelje, za sve one koji se možda boje cijepiti svoju djecu. Evo, što bi im vi savjetovali? Evo, nešto je, možda me, evo sad mi je palo na pamet baš ono što smo kroz i te emisije o cijepljenju govorili. Ja sam imala taj jedan dio i na audio snimci i stvarno mislim da je dobar da se poruči cijepite vašu djecu kao što su naši roditelji cijepili nas i mi naše unuke. Hvala vam puno. Ja vjerujem da ćemo imati prilike i još jednom razgovarati, možda o nekim drugim temama. Hvala vam puno što ste bili naš današnji gost. Eto, hvala vam. I vama, poštovani gledatelji, hvala puno. Nadam se da su vam savjeti bili korisni. Mi smo zajedno opet za 7 dana. Do tada, lijep pozdrav.